vi nas tjerate u ove scene kakve vidimo na ulicama Dublina, tjerate nas da imamo vojsku na ulici kao što ima Švedska. U ime Kluba zastupnika Mosta govorit će poštovani zastupnik Nikola Grmoja. Izvolite. Hvala, ja ću obraditi tri važne teme ovog tjedna. Dakle, prva je tema ova afera, dakle ogavna afera oko Geodetskog fakulteta koja sažima sve afere ove Plenkovićeve korumpirane klike, gdje imamo netransparentnu dodjelu javnih sredstava, dakle bez i mimo natječaja, gdje imamo besramnu krađu i gdje imamo bahatost, laganje premijera koji nam poručuje da vjerujemo njemu, a ne vlastitim očima. Da ne vjerujemo službenom dokumentu kojeg je izglasao ovaj Hrvatski sabor, a to je rebalans proračuna gdje stoji da su ovo europska sredstva koja su nenamjenski potrošena. I pazite, on šalje poruku i medijima i europskim tužiteljima da se time ne bave. Ali što nam ovo još govori? Ne boji se Plenković hrvatskog DORH-a. Zato i uvjerava javnost, ovo nisu europska sredstva, kako ne bi došao na udar europskog javnog tužitelja. Ovo su hrvatska sredstva, a hrvatska sredstva se mogu nenamjenski trošiti. Jer imamo ovakav DORH. DORH koji Krunoslava Katičića neće pozvati na obavijesni razgovor, iako je upetljan u aferu oko namještanja poslova, postoje SMS-ovi. Neće pozvati Marka Milića na obavijesni razgovor. I sasvim je jasno da ovaj uski krug Plenkovićevih suradnika, plenkista, hrvatski DORH ne smije dirati. Možda nekog HDZ-ovca, ako postoje čvrsti dokazi, njega će, dokazi koji su izašli u javnost, njega će možda i nagaziti. Ali plenkiste i samog Plenkovića hrvatski DORH ne smije dirati. Druga važna tema je prosvjed seljaka. Vidimo ovdje priče kako se radi o političkom prosvjedu. Ljudi su nezadovoljni zbog političkih razloga, ali ne zbog politike Mosta ili neke druge političke stranke, nego zbog politike ove vlade, Andreja Plenkovića i Marije Vučković. Seljaci su nezadovoljni jer im se ubijaju zdrave svinje, jer im se ulazi u njihova dvorišta, jer se uništava njihov način života. I oni se ovdje ne bore samo za svoju egzistenciju, poštovane kolege Mažar i Katičić iz HDZ-a. Oni se ovdje bore za svoj slavonski način života. I ja ću biti uz njih do kraja, a oni bi prosvjedovali i da nije mene. Oni bi prosvjedovali i da nije Pokrovca, jer su nezadovoljni politikama ove vlade. Ja vas pozivam sve da stanete uz njih, da inzistirate na tome da ministrica i premijer izađu na teren među ljude i da pristanu na ove njihove zahtjeve, jer nitko od tih ljudi ne želi biti sada na ovoj hladnoći u prosvjedu. Žele biti sa svojim obiteljima, žele raditi svoj posao oko svojih svinja, oko svojih njiva. A vi ste ih na ovo natjerali. Pozivam sve građane Hrvatske da daju podršku ovim prosvjedima, da na simboličan način pokažu da su uz njih, uz te hrabre ljude koji su ustali u obranu slavonskog sela. I treća tema, Dublin. Pogledajte što se događa na ulicama Dublina. Hoćete li iste scene na hrvatskim ulicama? Želite li vojsku na hrvatskim ulicama ili ćete vojsku poslati na kritične točke kako bismo zaustavili ovaj val divljih ilegalnih migracija? Ali ne samo ilegalnih migracija. Nama je nužna, pametna, promišljena, strateška politika vezana uz uvoz radne snage. A što nam poručuju Plenković i Vujčić? Uvest ćemo 400.000 stranaca, ne vodeći računa hoće li se ti ljudi integrirati u hrvatsko društvo, hoće li prihvatiti hrvatski način života, hoće li prihvatiti hrvatski identitet, kulturu, jezik, zapadnoevropske kulturne vrijednosti i civilizaciju. To vas ne zanima, vi nas tjerate u ove scene kakve vidimo na ulicama Dublina, tjerate nas da imamo vojsku na ulici kao što ima
Švedska, umjesto da sada poslušate ovo što vam mi govorimo, a to je da vojska izađe na kritične točke i da se kod uvoza radne snage orijentiramo prema hrvatskom iseljeništvu i prema onima koji će se lakše integrirati u hrvatsko društvo. Mi se ne bojimo toga što će nam reći netko iz Brisela, mi se ne bojimo toga što će napisati mediji, mi štitimo hrvatski narod i sigurnost hrvatskog naroda. Mi želimo da naše žene, naše majke, naša djeca slobodno i sigurno šetaju ulicama hrvatskih gradova. Hvala. U ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta govorit će poštovani zastupnik Davor Dretar. Izvolite. Poštovane kolegice i kolege, da pogledamo što je bitno bilo ovoga tjedna. Prvo pitanje, slijedi li raspad Europske unije? Što nam to sprema slobodno misleći svijet? Naime, pod tvrdnjom da je Europa zakočena i paralizirana pri donošenju odluka zbog načela jednoglasnosti, predlaže se da se odluke donose takozvanom kvalificiranom većinom, dakle, tu bi većinu činile 2/3 zemalja članica koje predstavljaju više od polovice stanovništva Europske unije. Dakle, opet veliki žele odlučivati o malima. Kakvu nam to lažnu demokraciju nude europski pučani, liberali, socijalisti, zeleni i ljevica? Ukidanjem prava na stav i na glas suverenim državama članicama, oni misle odlučivati o stvarima koje se tiču baš nas, malih zemalja članica Europske unije. Siguran sam da to neće proći, jer ako to prođe, ako će ponovno veliki odlučivati o interesima malih, onda stvarno znamo kako će nam Europa izgledati, odnosno možemo pretpostaviti da kroz nekoliko godina više ni postojati neće. Investicijski fond s državnom garancijom. Nema kraja kreativnosti zločinačke organizacije u smišljanju novih načina krađe našeg novca. Predložili su evo na ovom mjestu izmjene zakona o mirovinskim fondovima u kojima bi obvezali fondove koji drže otprilike 20 milijardi eura našeg novca kojeg izdvajamo iz naših plaća svaki mjesec i od njih se traži da u alternativni, dakle rizični fond uplate 5% toga iznosa otprilike milijardu eura. Poznavajući predatorsku naturu vladajuće kamore, možemo očekivati osnivanje jednog slatkog malog fonda od strane kakvog poslušnika, pa onda naravno poigravanje sa milijardom eura naših novaca, spektakularnu propast toga fonda, državnu sanaciju, a gdje će sa onom milijardom, to oni, vjerujte, jako dobro znaju. Nedavno je u Hrvatskoj boravio Jordan Belfort, legendarni varalica Vuk s Wall Streeta, vjerojatno da bi vladajućima odao priznanje i izrazio iskreno divljenje jer toga se ni on sam ne bi sjetio. Prosvjedi seljaka vrlo su aktualni, traktori su se sa polja preselili na ceste i na granične prijelaze. Hrvatskom poljoprivredniku dosta je blagodati kojima ga obasipaju vladajući. Nakon katastrofalne propasti Plenkovićevog plana za Slavoniju, Baranju i Srijem, koji je rezultirao ogromnim gubitkom stanovništva u svih 5 istočnih županija, nastavilo se sa eutanazijom svinja. Bile one zdrave, bile one bolesne, sve će one tako preminule biti zbrinute u tvrtki u suvlasništvu bivšeg ministra, to jest aktualnog ministra vanjskih poslova. Naravno nije kraj. Imamo i ptičju gripu, pa sad treba pobiti sve purane, sve kokoši, sve patke, sve piliće. Ma uglavnom, pobite nam sve što hoda. Najsvježija vijest je da je jedan bezobrazni Hrvat iz Semeljaca krenuo raditi svinjokolju, ali učinkovitom i brzom reakcijom inspektora. Svinje su mu oduzete, a on je na licu mjesta kažnjen sa 1000 eura jer je u svom dvorištu, u svojoj zemlji radio svoju svinjokolju sa svojim svinjama. Slušate li vi kako to užasno zvuči? No nije kraj. Rekorderi po rastu životnih troškova u protekle 3 godine su, a tko drugi nego Hrvati. Hrvatska je europski rekorder po povećanju izdataka za potrošnju kućanstva sa nevjerojatnom stopom od čak 11% u odnosu na prošlu godinu. Ništa nisam izmislio, to su podaci koje je jučer objavio Europski statistički ured Eurostat. U odnosu na predpandemijsku 2019. ukupni troškovi hrvatskih kućanstava skočili su za 14%, što je najviša stopa u svim zemljama članicama Europske unije. Bezobrazni Eurostat još jednom, okrutnom istinom brojki, demantira Plenkovićeve poglede na Hrvatsku kao zemlju blagostanja. I za kraj,
Iako je dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje bio prošle subote, u spomen na muku koju je Hrvatska proživjela, odlučio sam malo šutjeti. Ali danas moram jasno i glasno pitati krapinsko-zagorskog župana Željka Kolara, u kojoj vi to državi, župane, živite i kojim se vi to simbolima klanjate? Kao predstavnik Udruženja župana Hrvatske položili ste vijenac u Škabrnji i pognuli glavu pred spomen grobnicom branitelja i mještana koje je u istu tu grobnicu smjestila zvijezda petokraka, ali kad dođete u šumu Brezovica pozdraviti partizane, pozdravljate i sa zdravo drugovi. Još vam samo fali čvrsto stisnuta pest na čelu. Odlučite se već jednom, župane Kolar. Recite nam što je stvarno u vašem srcu. Slobodna Hrvatska ili zvijezda petokraka pod kojom je Hrvatska krvarila? Recite nam to, mi to zaslužujemo, druže Kolar.